točno 9 sati, ja bih otvorio ovu press konferenciju. Za početak, evo, dobro jutro svima. Hvala vam što ste se odazvali, iako su sad već malo i lagano produženi vikendi i rijetko kad možete uhvatiti političare, ali vidite da smo mi i dalje tu na kopnu i bavimo se sa stvarima koje su, mogu reći, komotno životne važnosti. Pored mene su načelnici općine Žumberak, gradonačelnik Jastrebarskog, zamjenik gradonačelnika Svete Nedelje i Samobora. Svi smo različite stranke i mislim da to dovoljno govori o važnosti ove teme, a tema je ništa drugo nego voda i vodouslužna područja. Mi smo tu odlučili nekako skloniti bilo kakve stranačke ili bilo kakve druge političke razlike kako bi naravno mogli danas govoriti o temi koja na koncu evo se tiče svih građana i kako bi pokazali da smo naravno iznad problema i naravno iznad standardnog politiziranja. Napomenuo bih kako ovu borbu na samostalnosti za to jedno izdvajanje u zasebno područje, pritom mislim na ovaj jedan zapadni dio Zagrebačke županije, vodimo već duže vremena. Bilo je tu razgovora, bilo je tu pregovora, no na koncu evo odlučili smo to malo i pravno drukčije proširiti, drukčije udariti i ja mislim da po tom pitanju sada bi nas zbilja vlada trebala poslušati. Ja ne budem sada puno pričao na početku, radije ću prepustiti svojim kolegama da malo čujete kako izgleda najbolji projekt u Hrvatskoj, po mom sudu, evo, u gradu Jastrebarskom, a i kako to izgleda kod naših susjeda, kako bi mogli dobiti, naravno, mediji, ali i šira javnost, bolju sliku. Ja, gospodin Novosel. Hvala, kolega Zurovec. Evo, ja vas isto vrlo lijepo i srdečno pozdravljam. Zahvaljujem što pokazujete interes za ovu temu koja je nama, ne nama kao čelnicima naših gradova i općinama, nego prije svega našim građanima iznimno važna. Znači, u tijeku je donošenje uredbe o uslužnim područjima koja je u nadležnosti Vlade Republike Hrvatske, kojom će tom odlukom se, odnosno tom uredbom, reformirati vodni sustav na način da se 400-tinjak ili 500-tinjak vodovoda, koliko ih u Hrvatskoj sada postoji, formirati u nekakve veće cjeline i zapravo okrupniti taj dio priče. Ono što mi smatramo da donošenje odluke o temi vode kao strateškog resursa i državnog, ali i svake jedinice lokalne samouprave, ne smije biti temelj političkih odluka ili političkih prekrajanja. Evo, kao što je kolega Zurovec i rekao, mi dolazimo iz različitih političkih opcija i nevezano na to sjeli smo, dogovorili i smatramo da je prijedlog koji predlažemo vladi da se formira uslužno područje koje bi obuhvatilo, znači, grad Jastrebarsko, grad Samobor, grad Svetu Nedelju, općinu Klinča Sela i općinu Žumberak, da je to jedna logična cjelina koja je i povezana vodovodima, koja bi bila ne neki mali vodovod koji sad formiramo, nego 10. po veličini uslužno područje u Republici Hrvatskoj sa preko 4 miliona kubika isporučene vode godišnje. I ono što je nama važno, da kao Jaska i kao grad koji je, kao što je kolega Zurovec rekao, zaista proveo prvi europski projekt aglomeracije, znači izgradnje i kanalizacijskog i vodoopskrbnog sustava i evo pročistača otpadnih voda koji je pred dobivanjem uporabne dozvole i koji smo zapravo među prvima kompletirali takav projekt europskim novcem. Evo, želimo ta svoja znanja i iskustvo podijeliti s našim kolegama jer smatramo da su oni na dobrom putu da to naprave u svojim sredinama i ono što je jako važno za reći, ne želimo da o našoj vodi, o našem sustavu se odluke donose negdje drugdje. Mi smo trezveni ljudi, sposobni donositi kompromisne odluke i evo, politika sa strane u interesu voda, građani i naši gradovi i općine. Hvala. Evo, dobar dan. Još jednom, evo, u početku lijepi pozdrav iz Žumberka. Evo, u početku mogu kazati evo, da ja dolazim iz točke koja je 100 km udaljena od grada Zagreba, a prema prijedlogu u uslužnim područjima gdje smo mi trebali biti, znači, dio Zagrebačkog holdinga, to upravo govori da je veliki problem za područje Žumberka koji je obuhvaća nekih 330 kvadratnih kilometara, odnosno 65 naselja u kojima u mnogima još uvijek nema izgrađenog vodoopskrbnog sustava. Mi, nažalost, nismo mogli do sada niti aplicirati kao naša tvrtka koju imamo u vlasništvu općine Žumberak da bi mogli se uopće prijaviti na projekte jer jednostavno nismo ispunjavali uvjete. Za nas je ovo prilika nova jedna koja bi nam itekako olakšala pristup europskim fondovima u sklopu novog predloženog uslužnog područja 42 koje smo zapravo u e-savjetovanju i predložili.
Nadamo se da će država otvoriti dobro oči i vjerujemo u Vladu Republike Hrvatske da će dobro razmotriti naše sve argumente koje smo podnijeli u e-savjetovanju, jer jednostavno to je jedna cjelina koja je teritorijalno spojena od Samobora, Žumberka, Jastrebarskog klinča, sela Svete Nedjelje, tako da bi to jedno novo područje uslužno sigurno u potpunosti zadovoljilo sve potrebe lokalnog stanovništva, a ono što nam je najvažnije, ako želimo koristiti europska sredstva, na takav način ćemo najlakše doći, jer u jednom velikom sustavu kao što je Zagrebački holding, da tu općina Žumberak, odnosno područje Žumberka koje ga ovdje predstavljam, je vrlo teško moglo doći do sredstava, a i znate sami onaj poslovica daleko od očiju, daleko od srca. Hvala lijepo. Evo, lijepi pozdrav svima, lijepi pozdrav iz Samobora. Samobor je grad daleko svima poznat, ali mislim da bi bilo u redu da i mi imamo pravo na svoju vodu, da se možemo sami izboriti za naše investicije u našem gradu. Mislim da Samobor mnogi od vas ne znaju, ali evo, imamo vodovode iz 1913. godine. Je li to nešto normalno za 21. stoljeće? Da naše mnoga mjesta i dalje nemaju vodu, isto nije normalno. Godinama smo bili pod vijom Zagreb, suradnja je nekad bila bolja, nekad lošija, ali, nažalost, nema dovoljno sluha. Naravno, Zagrebu je uvijek prioritet Zagreb, a mi ostali smo nužno zlo. Ajmo reći, mrtvo slovo na papiru. I zato smo se odlučili u ovaj pothvat da se, znači, razne političke opcije, da se ujedinimo, da se izdvojimo u zasebno uslužno područje. Kolega su već napomenuo, znači, to je bilo 10. uslužno područje po veličini u Republici Hrvatskoj. Zadovoljavamo sve kriterije koje su nam potrebni za to. Tako da, evo, ovim putem pozivam sve nadležne službe da uvaže naš stav, naše mišljenje i naše komentare. A mi, ako smo mogli sjesti sada za stol i dogovoriti se oko ovoga, sigurno ćemo se puno lakše u budućnosti dogovarati i slagati strategiju rekonstrukcije, obnova i izgradnje novih vodovoda. Na kraju dana, to je mogućnost povlačenja sredstva iz EU fondova. Evo, hvala vam svima. Lijep pozdrav svima iz Svete Nedjelje. Ja bih napomenuo samo tri stvari. Jedna je da smo, evo, svi skupa zajedno odradili sastanak sa gradonačelnikom grada Zagreba, gdje smo sada pripadnici Via Zagreb, i on se ne protivi tome da se mi odvojimo u svoje uslužno područje, dapače, oni imaju svojih problema i poteškoća s kojima se borimo, koji se reflektiraju upravo na nas. Mi u Svetoj Nedjelji volimo biti pragmatični, stoga, osim što je voda životno pitanje za naše stanovnike, je i pitanje egzistencije za naše investitore. Mi imamo sada situacije gdje ne možemo isposlovati običan priključak vode po nekoliko mjeseci obzirom na stanje u Zagrebačkom holdingu i u Zagrebačkom viju, što nam umanjuje i prihode i umanjuje mogućnost razvoja našeg grada. Volimo biti pragmatični i rješavati stvari što prije. Ovo je nekakva banalna stvar koja ne izgleda tako veliki problem, ali vjerujte, ljudi koji žele investirati, a hvala Bogu u Svetoj Nedjelji ima zainteresiranih investitora, najveći problem nailazi na tome da osiguraju priključak vode. Čekaju po 6-7 mjeseci, što je definitivno neprihvatljivo i nedopustivo zbog jednog mastodontnog sustava da trpi i gospodarstvo i ono što nas na kraju krajeva sve skupa hrani. I treća stvar, mi ulažemo u kontinuitetu u našu infrastrukturu, naše cijevi su poprilično dobre, nije u redu da građani Svete Nedjelje saniraju neće tuđe dugove. Tako da, zajedno sa kolegama iz navedenih gradova i općina, spremni smo ući u novo uslužno područje, kao što je kolega Novosel spomenuo, 10. najveće u Republici Hrvatskoj, i ne postoji nikakva zakonska prepreka da nam vlada to ne omogući. Što više, traži nas nekakve čudna pisma namjere, gdje nigdje to nije ni navedeno. Ja bih volio da proradi glas razuma i da prihvate ovu našu inicijativu i naše predloge na e-savjetovanju kao nešto što je iznad politike u duhu zdravog razvoja. Hvala. Ukoliko ima kakvih pitanja, evo, slobodno. Koliko bi trebalo vremena, recimo, kad se to nakon osvjetljenja, da se operativno provede taj osamostaljenje? Da. Otprilike 6 mjeseci, naime, vodovod grada Jastrebarskog, koji obuhvaća, evo, već i sada nekoliko općina, već ima vodopravnu dozvolu, ima sve papire, ja se mi praktički bi ujedinili u jedno novo društvo. Neću reći da je identično,
s obzirom da nisam pravnik, ali slično kao je vodovod na istoku županije, praktički svako dobije svoj udjel, ravnopravno se odlučuje, skupština, duplo pravo odlučivanja i sve ostalo. Samo što kažem, mi smo uzeli vanjski odvjetnički ured koji se inače bavi sa aglomeracijama i sa vodovodima i sa projektima, kako bi naravno to sve bilo maksimalno ispravno.